Prošlo je 10 godina od ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Do članstva je Hrvatska došla poslije godina razgovora i pregovora, a onda i usklađivanja zakona sa zakonima Europske unije. Ulazak u Europsku uniju bio jedan od glavnih ciljeva Hrvatske od prvoga dana kako je stekla neovisnost. Moram reći da mi je čast i kao županu, ali i kao čovjeku što sam obnašao dužnost župana u vrijeme i kada Hrvatska nije bila u Europskoj uniji, ali ono što je bitnije kada je Hrvatska u Europskoj uniji. Dakle, ulazak Hrvatske u Europsku uniju je jedna velika stvar. To je jedan cilj gdje su mnoge generacije željeli da Hrvatska bude, a evo naše generacije su to dočekale. 10 godina članstva u Europskoj uniji, vrijeme i da se podvuku crte i vidi što se i koliko napravilo, je li se moglo napraviti bolje i više, odnosno je li ulazak u Europsku uniju bio prava odluka. Za čelne ljude lokalne i regionalne samouprave nema sumnje. Ulazak je općinama, gradovima i županijama sve promijenio i otvorio brojne mogućnosti. Sa pogleda regionalne uprave moram reći da su u Europske unije promijenili naše županije, promijenili naše gradove, promijenili naše općine. To su neviđene mogućnosti. Onog trenutka kad je Hrvatska ušla u Europsku uniju, ništa više nije bilo isto. I ove moje riječi mogu potvrditi svi oni projekti koji su realizirani i oni koji će biti realizirani. Prema podacima iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, ukupno gledajući Hrvatska je u 10 godina članstva i korištenja njezinih mehanizama i fondova u plusu 10,74 milijarde eura. Tu su vam investicije obično bile od oko 85% bespovratnih sredstava Europske unije i nešto onih 15% osnivača, odnosno nas, Brodsko-posavske županije ili općine ili gradova u nekim drugim projektima, ali s tim moram reći da smo i tu imali nacionalnu komponentu sufinanciranja tog dijela. Ukupan BDP Hrvatske 2013. godine iznosio je 337 milijardi kuna, da bi prošle godine došao na 508 milijardi. Rasli su i lokalni proračuni. Mi tad smo proračune imali maksimalno 40 milijuna kuna. Gotovo da niko nije prešao tih 40 milijuna kuna. Danas je to razina 80. I to je ta razlika. Znači, mi za jedan euro dobijemo od europskih sredstava barem 2, 3, a nekad i više. Tako da je taj dio uveliko se vidi, jer radimo projekte, pripremamo i prilagođavamo se natječajima koje Europska unija, odnosno europski fondovi, financiraju. I to je formula, ajmo reći, uspjeha. Članstvo je županiji omogućilo kapitalna ulaganja u zdravstvo i obrazovanje. Moram reći, evo, za Brodsko-posavsku županiju da smo, evo, obnovili sve bolničke zgrade i u Slavonskom Brodu i u Novoj Gradiški. Mi smo obnovili 23 škole, obnovili smo, ne znam, nije, izgradili pedijatriju u Slavonskom Brodu, kraći put do zdravlja, obnovili ambulante. 42 milijuna kuna ušlo samo na taj projekt u Brodsku bolnicu. Velika ulaganja bila su i komunalnu infrastrukturu koju gradovi i općine sami ne bi mogli financirati. Mi smo prekjuč imali otvorenje upova, završetak aglomeracije velike koja je bila nam je otprilike nekakvih 145 milijuna kuna, 143, mi smo to završili sa 125. Uz sve ovo skupa. Naravno, to je bilo obilato financiranje, grad Nova Gradiška, općina Cernik i općina Rešetari, mi smo financirali to sa 4%. Znači, bez toga mi agropročistač ne bi imali, bez toga ne bi imali 3000 novih priključaka, mi isto tako ne bi imali nove cjevovode i kanalizacije. Promjene su vidljive i u općinama. Vrijednost vatrogasnog doma gdje se sada nalazimo je nekih 15 milijuna kuna, odnosno 2 milijuna eura. Milijun eura su europska sredstva, negdje još 200 tisuća eura su nacionalna sredstva, ostalo su sredstva općine. Da je općina morala sama ići u taj dio, zasigurno bi to bilo onako neizvedivo. Isto tako i vrtić. Vrtić nas je koštao nekih 600 tisuća eura, od toga smo 500 dobili. Znači, to su europska sredstva, tako da to je onako zasigurno jedna pomoć bez koje mi jednostavno takve kapitalne projekte ne bi mogli realizirati. Tako da zasigurno je pomogla i
Iako je dosta toga napravljeno u prethodnom proračunskom razdoblju, s prijavama projekata se nastavlja. Mi smo u principu započeli godinu sa dosta projekata prijavljenih po pitanju zaštite okoliša, dosta preko Fonda za zaštitu okoliša imamo društveni dom u Štivicu koji smo prijavili na energetsku obnovu. S druge strane na NPO smo prijavili izgradnju reciklažnog dvorišta, vrijednost projekta 850 000 eura. Još smo evo i prijavili dodatne nekakve manje projekte, ali isto tako bitne. Jednostavno je sad sve na nama, onoliko koliko smo mi sposobni, koliko se zalažemo, koliko u konačnici imamo kapaciteta da možemo se kandidirati na te razne natječaje, kojih je jako puno, jako velika mogućnost povlačenja sredstava, toliko i povlačimo. Tako da imamo dosta veliku prolaznost, zato što imamo jednu ekipu ljudi koja je već uigrana. Tako da rezultat je svakako tu prisutan. Od početka ove godine Hrvatska je ušla i u eurozonu te šengenski prostor, a učinci toga tek će se osjetiti u idućim godinama.